djelo što smo izveli bilo od Gorke Hermose Arantango. To pokazuje koliko je harmonika raskošan instrument, je li tako? Da, tako je. Sve shodna harmonika je napravljena u harmonici, tako taj stereotip da je harmonika naš instrument ne dolazi u obzir. I da se samo može narodna glazba i kolo svirati. Da, jer ovaj primjer se kod nas zove klasična harmonika. Ljubav prema ovom instrumentu se rodila kada sam imao 9 godina i tada sam ju upisao nižu muzičku školu. Prva godina sam ovdje u Kreševu na studiju. Instrument je prelijep, ko želi da vježba, ko hoće da svira, može, svakom preporučio. Ja sam iz Bugojna, dakle ovdje na ovom studiju sam druga godina. Šta znam to? Kakvi su vam uvjeti? Pa uvjeti su, dakle, jako, jako dobri. Studij je veoma dobar, profesori su jako kvalitetni i ja sam zadovoljan. Dislocirani studij glazbene umjetnosti u Kreševu važan je dio studija glazbene umjetnosti Fakulteta prirodoslovno-matematičkih i odgojnih znanosti Sveučilišta u Mostaru. Ove godine obilježavaju 10 godina postojanja, a ponosni su na Kreševski odjel koji je upisao studente i u drugoj akademskoj godini. Da smo oformili ovaj dislocirani studij 2014-15. godine, da imamo smjer temeljne glazbene kulture i klasične harmonike, pa nadam se da smo prešli taj neki teški put stvaranja i nadam se da su studenti zadovoljni i da ćemo u budućoj generaciji imati još veći broj kandidata. Mi radimo na tome da, znači, ovaj studij dobije jedan svoj profil, da dobije jednu svoju težinu. I u tom kontekstu nije lako započeti jednu stvar. Znači, mi smo zahvalni jako što je Sveučilište u Mostaru, znači Fakultet prirodoslovno-matematičke i odgojnih znanosti prepoznao ovaj projekat i što nas podržava u ovome, ali mislim da ćemo ubrzo dobiti i jednu podršku od strane Republike Hrvatske i Vlade Republike Hrvatske. Mene to jako raduje da su i oni prepoznali, znači, ovaj projekat kao nešto vrijedno. I isto tako općina Kreševo, znači, ulaže maksimalne napore, znači, da u tom pravcu da nešto učinimo. Evo, danas nam recimo dolaze nove orgulje iz Kelna, znači su kupljene elektronske orgulje, znači stempel sistem, i mi ćemo biti jedina sredina, znači i jedina institucija, tako kažemo, u cijeloj Bosni i Hercegovini koja osim nadbiskupije u Sarajevu ima takav instrument. Dan otvorenih vrata dislociranog studija glazbene umjetnosti u Kreševu pravi je način za približiti glazbu i budućim studentima, ali i svima onima koji uživaju u najuniverzalnijoj umjetnosti na svijetu.